Uvaženi muftija, uvaženi gosti, dozvolite da vas pozdravim u ime Međlisa Islamske zajednice Zagreb, u ime ukupne Islamske zajednice. Pozdravljam gospodina Dubravka Klarića, predstojnika vladina ureda za suzbijanje droge i narkotika. Pozdravljam saborskog zastupnika i sedme izborne jedinice gospodina Damira Matajana. Pozdravljam, ja ne znam jel se pojavio, ali treba da dođe gospodin Mijat Bilić, donačelnik općine Vojnić. Pozdravljam isto tako Ljubu Martinović, ravnatelj Crvenog križa Vojnić. Gospodina Harisa Čoravića, predsjednika općinskog vijeća općine Cazin i imama gradskog džemata iz Velike Kladuše. Sve vas pozdravljam, hvala vam što ste po ovakvom vremenu došli da ovo uveličate, a sada bih pozvao doktora Gzima Recepija da vas sve skupa pozdravim. Izvolite. Uvaženi muftija, cijenjeni gosti, drage džematlije, posebno bih pozdravio naše djelatnike iz doma Široka Rijeka. Assalamu alaikum, dobro večer i dobrodošli u naš islamski centar. Neizmjerno mi je drago da večeras sa ovog mjesta, ovo je tribina Suleman Mašević, jednog rahmetlije čovjeka koji je stavio puno toga i puno obaveza nama, nasljednicima u tom humanitarnom i karitativnom djelatnošću. Neizmjerno mi je drago da večeras možemo pokazati jedan novi dio islamske zajednice, jedan novi segment rada i djelovanja, a to je briga onima koji su, ajmo reći, ostavljeni u situaciji da se nema ko briga njima. Ja bih samo rekao ukratko, neću ponovno zadržavati, to me podsjeća na jednu situaciju u kojoj jedno malo dijete, dok je malo, onda ga svi vole i gale, posebno roditelji, pa odrasta onda ima potrebu za prijatelje. Neizmjerno mi je drago da stvaramo nove prijatelje, u nove okruženja, u nove dimenzije društva. Hvala vam svima koji ste doprinijeli tomu da realiziramo ovaj projekat. Od nedavno Međlis Islamske zajednice Zagreb je i vlasnik tog doma, zahvaljujući općini i svim partnerima i ljudima dobre volje. Za sada je još veća obaveza na nama, još veći endogeni stimulant da budemo bolji i sigurno ćemo tome, ako Bog da, uspjet, a posebno se zahvalio svim djelatnicima na čelu sa ravnateljom, jer to što rade grupa pojedinaca, prije svega volontera, to je čudo. To nije situacija koju se može kupiti, to nije posao koji se može naplatiti. Molimo Svevišnjeg Boga da im ono, da dobra djela, da im primi i da im da svako dobro na ovom svijetu i na drugom. I da budu uzori svim onim drugima koji imaju više slobodnog vremena, imovine i novaca. Da i dalje doprinesu zajednicu, da širimo jedan drugi dio, a ako Bog da, možda u budućnosti ići prema nekom novom domu za starije i nemoćne. Prije svega, hvala vam na svemu što ste učinili i imamo veliku obavezu i dalje pratiti vašu viziju, vašu ideju. Hvala vam puno. Hvala predsjedniku Međlisa Zagreb, doktoru Gzimu Recepiju. Po našem običaju, čovjek koji je večeras spomenut, profesor dr. Suleman Mašović, je zaslužan i za ovu tribinu i podučavao nas je kako da volimo ljude i po njemu u Hrvatskoj jedna baš takva nagrada nosi ime. Ja bih vas zamolio da proučimo jednu fatihu na dušu našeg rahmetlije doktora Sulemana Maševića. Sada bih pozvao ravnatelja doma za starije i nemoćne Široka Rijeka, gospodina Azmine Fedogurmića, da nam se obrati. Hvala lijepo. Uvaženi muftija, poštovane dame i gospodo, ja vas sve skupa iskreno selamim i
dobrodošlicu ovdje u Islamski centar. Kako je naš večerašnji moderator Dževad već pozdravio sve uzvanike i goste, meni je također zadovoljstvo i velika čast da vas mogu pozdraviti večeras ovdje u Islamskom centru i zaželjeti vam dobrodošlicu na svečanu premijeru filma kad je čovjek autora Halida Rifa Begovića, kojeg je uradila Bosansko-Hercegovačka televizija, a film govori o vladinu programu, dakle programu Vlade Republike Hrvatske, koji provode djelatnici Doma za starije i nemoćne u Širokoj Rijeci. U ovom filmu vidjet ćete dio poslova i usluga koje svakodnevno služaju djelatnici doma, osobama treće životne dobi u ruralnim sredinama i općinama od posebne državne skrbi u koje spadaju i općina Cetingrad i Vojvodina. No prije same premijere dozvolite mi da vam kažem nekoliko riječi o Domu za starije i nemoćne osobe u Širokoj Rijeci. Dom za starije i nemoćne osobe Široka Rijeka smješten je na jugu općine Vojvodina uz neposrednu granicu s Bosnom i Hercegovinom, odnosno točnije se graniči s općinom Velika Plavuša. Ideja o osnivanju Doma za starije i nemoćne rodila se početkom 2003. godine uz suradnju Caritasa Zagrebačke nadbiskupije i tadašnje ravnateljice gospođe Jelene Brajše, koja je u to vrijeme uvelike pomagala socijalno ugroženim osobama u selima na jugu općine Vojvodina. Dakle, u Širokoj Rijeci postoji škola koja je jako devastirana tijekom i poslije Domovinskog rata, a u vlasništvu je općine Vojvodina. Međus Islamske zajednice Zagreb i Mešija Islamske zajednice u Hrvatskoj podržali su ovu ideju, te je Međus Islamske zajednice uputio zahtjev općinskom poglavarstvu i tadašnjem, a hvala Bogu i današnjem načelniku, gospodinu Branku Ermiću, u kojem se devastirana škola u Širokoj Rijeci traži u najam s osnovnim ciljem da se u njoj osnuje, odnosno otvori dom za starije i nemoćne osobe. Dana 14. listopada 2003. godine Međus Islamske zajednice potpisao je ugovor o najmu s općinom Vojvodina na period od 25 godina bez naknade. Velika radost je bila takav ugovor potpisati s jedne strane, ali s druge strane bila je to velika obaveza i neizvjesnost kako takav objekat površine 800 metara kvadratnih jako devastirano je izvorjelo obnoviti i staviti u funkciju, a da pritom nismo imali niti lipe predvijednih financijskih sredstava za tu namjenu. No velika želja da se na našem području takva ustanova otvori bila je jača od svih prepreka koje su bile pred nama. Zahvaljujući mnogim donatorima kojima smo uputili projekt obnove doma, uvelike je urodio plodom jer su mnogi prepoznali krajnji cilj ovog projekta. I danas ću ovdje spomenuti neke od velikih donatora, a to su Američko veleposlanstvo, Iransko veleposlanstvo, Njemačko veleposlanstvo, Švicarsko veleposlanstvo, Caritas Zagrebačke nadbiskupije, Županija Karlovačka i mnogi drugi donatori, da ih sada ne nabrajam, redom, što ne znači da nisu upisani u knjigu donatora u Domu Širokog Rijeka. Dana 1. studenog 2004. godine Međus Islamske zajednice Zagreb potpisuje ugovor o suradnji s Ministarstvom obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti o provođenju vladinog programa pomoć u kući, dnevni boravak za starije i nemoćne osobe za područje općina Cetingrad, Vojvodina i Topusko u 36 sela za 80 osoba starih i nemoćnih i tada se na našem području zapošljava prvih 9 ljudi. Dana 22. veljače 2006. godine u domu je službeno otvoren dnevni boravak za starije i nemoćne osobe koji do dana današnjeg uredno funkcionira i zadovoljava potrebe naših korisnika. Glavni cilj vladinog programa koji provodimo u 52 sela danas na području općina Cetingrad i Vojvodina za 225 korisnika jeste zadovoljavanje potreba korisnika te poboljšanje kvalitete življenja osoba treće životne dobi. Dom trenutno vodi brigu za 225 korisnika, uglavnom samačkih domaćinstava,
na način da im se svakodnevno pružaju usluge u njihovim domovima, te kroz dnevni boravak u koje se dolaze korisnici, da im se za vrijeme boravka osigurava čaj, kava i jedan topli obrok, kao i održavanje različitih radionica koje provode socijalni radnik i doktor opće prakse, ovisno o planu programu dnevnog boravka. Važno je istaći da sve usluge koje pružaju djelatnici doma su besplatne za korisnike, kao i topli obrok koji osiguravamo i donacija koje su nažalost svakim danom sve manje i manje. Dom je kroz dosadašnji rad uspješno surađivao sa lokalnom vlašću općina Cetingrad i Vojnić, kao i centrima za socijalnu skrb, raznim udrugama, domovima zdravlja, Crvenim križem, Vojniću i Slunju, županijom, policijom i mnogim drugim ustanovama koje su bitne u rješavanju problema naših korisnika. Moram sa velikim zadovoljstvom istaći općinu Vojnić na čelu s načelnikom gospodinom Brankom Jeremićem, koji je cijelo vrijeme pratio razvoj rada doma, te maksimalno pružao financijsku potporu razvoju programa i na taj način dao do znanja da lokalna zajednica itekako vodi brigu o starim i nemoćnim osobama. Podaci nam govore da smo za prošlu godinu, dakle 2011. pružili 49.882 usluge, te naše korisnike obišli 13.920 puta, kao i da smo u protekloj godini u dnevnom boravku poslužili 4.217 topli obroka, što je naravno i više nego smo očekivali s obzirom na veliku dislociranost korisnika i loših prometnica u selima u kojem žive naši korisnici. I naravno, s obzirom na recesiju koja je prisutna. Ono čime smo posebno zadovoljni jeste da su naši korisnici pripadnici sva tri naroda, to jeste bošnjačkog, srpskog i hrvatskog, kao i zaposlenici koji rade u domu. To u stvari dokazuje da ljudi bez obzira na vjeru i naciju mogu živjeti jedni pored drugih i na taj način pomagati jedni drugima. Islam kao naša vjera upravo i nalaže da smo dužni voditi brigu o siromašnim, odnosno starim i nemoćnim, ali isto tako mladi ljudi i djeca bi trebali preuzeti brigu o svojim najbližim, kako nam to vjera, ali ne samo i naše, nego i sve ostale vjere nalažu i zakon. Na kraju, cijenjeni skupe, želim vas informirati, ako je doktor već u početku rekao, da je Mešlis islamske zajednice dalje dana 18. siječnja 2012. godine postao i službeno vlasnik doma Široka rijeka, koji jeste objekta i zemljišta u Širokoj rijeci. Dakle, otkupljen je dom od općine Vojnić, što će u budućnosti naravno olakšati rad i planove doma. Toplo vam preporučam i pozivam vas da posjetite dom u Širokoj rijeci i naravno pozivam vas da višak svoje odjeće, obuće ili hrane ne bacate, već to donirajte u dom i na taj način pomozite onima, one kojima je pomoć potrebna. Jer danas sutra možda ćemo i mi doći u situaciju da trebamo nekoga ko će o nama skrbiti. Želja autora ovog filma je da, ako Bog da, ove godine film kandidira na filmski festival interreligijskog dokumentarnog filma u Italiji, kako bi na taj način pokazali koliki je značaj ovog vladinog programa, ali i naše male zajednice, o brizi za starije i nemoćne osobe, jer valja znati da je najbitnije kada je čovjek čovjeku čovjek. I ono što želim reći na kraju, izvijestiti ovaj cijenjeni skup, to je da sam neposredno pred dolazak ovdje u Zagreb dobio poziv od načelnika općine Vojnić, koji je, evo, pozdravio cijenjeni skup, ispričao se mi danas cijelo vrijeme proveo u ministarstvima, ali isto tako rekao mi je da je danas dobio informaciju da program pomoć u kući i dnevni boravak i ovu godinu će se nastaviti sa domom za starije i nemoćne osobe u Širokoj Rijeci i da će potpisnik ugovora ovoga puta biti općina Vojnić. Hvala vam na pažnji.